Poljoprivredno-šumarska škola ima razloga za ponos jer je uspješno sudjelovala u projektu Erasmus+, koji je obuhvatio različite oblike stručne prakse za učenike i tečajeve za nastavnike. Ovaj projekt omogućuje učenicima priliku da stječu praktično iskustvo u različitim sektorima poljoprivrede, dok su se nastavnici usavršavali u svojim stručnim područjima. Dakako, o ovom divnom projektu naši sljedeći gosti. S nama su Rejhana, Domagoj i Josipa. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Dobar dan. Rejhana, vi ste projektna koordinatorica. Idemo nešto malo više o projektu da bi naši gledatelji uopće dobili predodžbu i sliku o čemu ćemo pričati. Pa Poljoprivredno-šumarska škola je regionalni centar kompetentnosti u području poljoprivrede i 2021. smo dobili akreditaciju za strukovno obrazovanje. To znači da su nam do 2027. osigurana financijska sredstva za mobilnosti učenika i nastavnika za njihovo usavršavanje. Tako smo u ovom prvom projektnom ciklusu, koji je još uvijek u tijeku, dobili nešto više od 116.000 eura. I kroz to smo do sada poslali 42 učenika iz različitih područja, iz poljoprivrede, iz prehrane, iz šumarstva. Bili su u Finskoj, u Španjolskoj, znači u Andaluziji i Kataloniji i na Cipru i 3 nastavnika koji su imali job shadowing, odnosno promatranje rada. Josipa, ti si bila u Kataloniji. Daj nam malo piši svoja iskustva i vi ste se tamo bavili zapravo konjogojstvom. Da, pa u početku smo se upoznavali sa konjima i upoznavali sa njihovim mjestom, s njihovim načinom rada, te smo i mi iskusili isti takav način rada i pokušali približiti se njima. Pokušali smo neke nove stvari, kao na primjer išli smo na terenska jahanja po planinama, što ovdje nemamo priliku baš doživjeti. Igrali smo pony game i sve treninge smo odrađivali skupa s njima. Odlično. Pretpostavljam da je bilo super. Da, odlično. Iskustvo koje bih htjela ponoviti. Da, definitivno. Domagoj, također si bio u Španjolskoj. Kako je tvoje iskustvo, s čim si se vratio, koliko si bogatiji sada kao mladi jedan čovjek? To je, mogu reći, bilo jedno vrlo dobro iskustvo za nas kao učenike zbog toga što smo stekli neko samopouzdanje koje inače ovdje ne bi mogli steći. Osamostalili smo se više. Stekli smo neke načine, stekli smo neku praksu zapravo u takvom načinu uzgoja, to je permakulturi. Tamo smo bili oko 2 tjedna i zbilja mogu reći da je sve bilo odlično organizirano i svaka pohvala našim koordinatorima ovdje i u Španjolskoj. Bavio si tamo, to jest učio si o permakulturi. Koliko se zapravo njihov obrazovni sustav razlikuje od našeg? Sada možeš nekako usporediti dvije škole, ajmo to tako reći, i način i pristup radu. Pa da, mi smo zapravo bili tamo u 2 tvrtke, podijeljeni u 2 grupe. Znači 2 tjedna smo boravili svaku u svojoj tvrtki. I mogu reći da je to jedno odlično iskustvo zbog toga što smo mi na praktični način nekako primijenili to sve što smo naučili vamo. To se dosta razlikuje od proizvodnje ovdje zbog toga što drugačija je klima tamo i drugačiji su zapravo uvjeti rada koje poljoprivrednici tamo imaju. Stekli smo neka nova znanja, neke nove kompetencije koje bi ovdje mogli primijeniti i na zdraviji način zapravo uzgojiti hranu za nas i za druge ljude. Josipa, koje su neke najvažnije lekcije koje si zapravo tamo naučila? Pa tamo sam zapravo prvi put počela galopirati. Onda imala sam padova, tako da to mi je bilo uzbudljivo. Naučila sam te neke okrete konja uz taj pony game i naučila sam njihovo timarenje, što je čak malo i drugačije od našeg. I sve otprilike kao kako se radi, kako se kod njih radi, kako pristupaju sasvim drugačije nego mi, a opet je vrlo praktično kao i kod nas. Rejhana, evo ga, čuli smo malo iskustva učenika, vi to već sve otprilike znate, sigurno su podijelili s vama one najdetaljnije situacije koje su se dogodile, no koje biste vi nekako izdvojili kao najznačajnije iskustvo s kojima se učenici zapravo vraćaju sa jednih takvih putovanja, učenja i lekcija?
Pa, osim struke koja je svakako u prvom planu, znači uvijek je poanta da nauče nešto novo. Znači da ne samo ono što mogu i ovdje, nego bilo koji drugi vid. Jel to bile vježbe za konjogojstvo, što mi ovdje nemamo, iako imamo nekakve predmete, ali nemamo svoje konje, tako da nemaju tu opciju. Znači ponuditi im uvijek nešto više, znači neku vrijednost više, kao što je i ta permakultura, koje mogu kasnije primijeniti kod nas i u školi. Tako su oni napravili hotel za kukce, kasnije povišene gredice i svašta nešto, i drugim učenicima su vodili ih i pokazivali pristup konju, timarenje, jahanje i tako to. Ali ono što je učenicima uvijek, pogotovo onima koji idu prvi put na mobilnost, najznačajniji je taj odlazak, boravak daleko od kuće tih 2 tjedna, upoznavanje novih učenika ako su u partnerskoj školi, komunikacija na engleskom koja je ključna, pogotovo Josipi, bilo ih je malo i tu nema prostora jer je nastava i praksa je na engleskom. Znači oni taj stručni vokabular koji je vezan za konje i za opremu moraju znati i moraju jednostavno propričati, a to su nekakvi stvarne situacije u kojima moraju progovoriti. Prijateljstva, naravno, uvijek TikTokovi i tako, snimke. Kad već pričamo o prijateljstvima, bilo i ljubavi? Ljubavi nije. Nije. Zato što na konjogojstvu su uglavnom djevojke. Aha. U njenoj situaciji. Tako da znači to je i nova kultura i nova hrana. Neke stvari koje su njima drugačije moraju se naučiti. Žive 2 tjedna sa drugim ljudima, nisu kod kuće. Tako da stvarno cijeli nekakav niz vještina moraju savladati u ta 2 tjedna koje njima budu burna, moraju pokazati i fleksibilnost i odgovornost na poslu i na vrijeme. Mi stvarno s tim nemamo problema. Znači, djeca su izvrsna, uvijek ustaju na vrijeme, odrade svoj posao, svi ih uvijek hvale i uvijek smo najbolji gdje god dođemo, tako da eto, ponosimo se time. Odlično. Kako vidite zapravo dugoročne koristi ovakvih projekata, ne samo za učenike, nego i zapravo i nastavnike? Pa, budući da smo regionalni centar kompetentnosti, težimo tome da uvijek kroz nastavnike, naravno, znači prvo se moraju nastavnici obučiti, da bi to mogli prenijeti i učenicima, znači i kroz Erasmuse se nastavnici obučavaju u svojim područjima. Tako smo imali recimo kolegicu koja je išla na destilaciju aromatičnog bilja i napravila je radionicu kasnije i za nastavnike i za učenike u školi. Dugoročno to svakako doprinosi školi i njihovom boljem snalaženju recimo na tržištu rada, i budući da oni većinom imaju svoja gospodarstva, da ih mogu proširiti, da mogu i poduzetničke vještine razvijati, što je isto jedan od ciljeva Erasmusa, akreditacija, a budući da do 2027. doista imamo vremena, mislim da će to uvelike doprinijeti razvoju škole kao takve. Domagoj i Josipa, jeste li ikad već prije ovog putovanja bili negdje izvan Hrvatske? Pa ovako bez roditelja nisam. Ne. I koliko vam je ovo iskustvo zapravo upravo sa tim nekim stranom kulturom, stranom hranom, stranim ljudima zapravo bilo onako na neki način ispunjujuće? Pa bilo mi vrlo ugodno zato što sam upoznala nove ljude, upoznala sam novi način života i okusila sam novu hranu i dosta mi se to svidjelo. Da, stekli smo i neka nova poznanstva tamo i ostali u kontaktu sa nekim ljudima i zbilja to je nešto što nas je izgradilo i profesionalno i ovako nas kao ljude. Jeste li dobili nekako poticaj da i dalje se prijavljujete na ovakve ili slične projekte ili da jednostavno u budućnosti i sami putujete, malo istražujete svijet? Da. Ta želja. To sigurno. Kako zapravo, Rehane, vidite nastavak ovakvih projekata? Hoće li se oni, znam da imate u ovom projektu još vremena, ali planirate li nešto kasnije u budućnosti? Da, odobren je naravno novi ciklus, znači dobili smo nova financijska sredstva za idući ciklus, to je nekakvih 70.000 eura i već su isplanirane sljedeće mobilnosti, to je za mesare i pekare koji su bili na Cipru. Prošle godine, ove godine bi trebali ići na Siciliju, za mehanizaciju
mehanizaciju smo uključili jer učenici su vrlo zainteresirani za moderne strojeve, odnosno smart farming. U Njemačkoj jednu tvrtku dogovorena je suradnja sa jednom školom poljoprivrednom u Grčkoj gdje imaju plasteničku recimo proizvodnju, tako da imamo već dogovoreno za ovu godinu mobilnosti, tako da evo sad kreću natječaji, pozivi i prijave, oni jedva čekaju. Josipa je baš sad pitala da slučajno ne bi ostali bez mjesta u toj partnerskoj školi jednoj u Francuskoj gdje isto idu na konjogojstvo, tako da svaki dan oni ispituju, pripremaju se i evo od idućeg mjeseca kreću mobilnosti. Koliko učenika zapravo može sudjelovati na Ovisno takvom o projektu? financijskim sredstvima. Znači ove godine je bilo 42 u ovom ciklusu učenika. Ostalo je još nešto novaca za pozvane stručnjake, znači na to isto imamo pravo, tako da ćemo pozvati stručnjake iz Slovenije koji će doći ovdje učenicima iz cvičarstva držati radionice. Znači, ovisno kamo idemo i koliko je to udaljeno, znači koliko je taj put i tako, ali recimo prosječno nekakvih 30 do 40 učenika bi bilo svake godine i nastavnika, znači po 2 tjedna, ovisi i o duljini mobilnosti. Ove godine bi išli i na 3 tjedna s jednom grupom, tako da opet malo produžimo to, što to im je opet nešto novo, tako da stvarno različitih opcija uz ovu akreditaciju imamo na raspolaganju. Postoji li nekakav određeni kriterij po kojem određujete ko će ići, ko neće od djece? Da, oni se javljaju na javni poziv, pišu motivacijsko pismo, imaju razgovor sa stručnom službom, imaju ocjene iz relevantnih stručnih predmeta za to područje za koje idu, stranog jezika, imaju ocjenu nastavničkog vijeća, znači procjenu kakvi su na praksi i niz drugih nekakvih relevantnih bodovanja, tako da uvijek idu oni koji su najbolji. Naravno, vladanje mora biti ili uzorno ili dobro. Ako imaju loše vladanje, ne smiju se uopće prijaviti i to se isto boduje. I doista mi je to poticaj da nemaju izostanaka i da se mogu javiti iduće godine na poziv. Kako su reagirali vršnjaci kad ste se vratili sa slikama, fotkama, sa iskustvom? Pa bili su iznenađeni, htjeli su i oni to isprobati, ali neke škole to ne mogu, pa su me pitali kako mi je bilo, kako sam se provela, što je bilo novo, je li mi se svidjelo naravno i tako, vrlo iznenađeno. Da, pa najviše su zapravo izrazili želju da i pođu s nama na tako nešto slično. I u našoj školi zapravo se više ljudi zainteresiralo za to, pogotovo u našem razredu. I u drugim školama. Nažalost, neke škole nemaju tu mogućnost da organiziraju takve projekte, pa onda učenike ne mogu poslati na tako nešto. Jel ste vidjeli možda povećanje broja djece koje se prijavljuju zapravo iz projekta u projekt? Za projekte svakako. Tako da mi već neko vrijeme, nekoliko godina, kako bi već više djece moglo putovati, zahtijevamo zapravo da si rangiraju gdje žele ići, moraju u motivacijskom pismu objasniti gdje zapravo žele, da ne bude da jedan učenik koji je najbolji, recimo, može ići na sve mobilnosti, nego da uključujemo ih što više. Ali svake godine sve više učenika i sad bi iz prvih razreda, obično ne vodimo prve razrede jer ih još ne poznamo, ali i prvi razredi, znači to je prvo kad se upišu, što pitaju gdje mogu, što mogu, pogotovo agrotehničari jer imaju gospodarstva, imaju velika gospodarstva, stvarno rade djeca i stvarno ih to zanima. Tu imamo nekakvu sreću jer školu upisuju doista ona djeca koja znaju zašto su ovdje. Domagoj, što misliš što je u tvom motivacijskom pismu na neki način prevagnulo da osvojiš, da upravo ti ideš na putovanje? Pa možda su prepoznali tu želju moju za tim jer zbilja to volim i upisao sam ovu školu baš zbog toga, to me zanima i eto, najviše to što sam izrazio to svoje osobno mišljenje o sveme tome. A gdje ćeš nakon srednje škole? Koji su ti planovi? Pa planiram se nastaviti školovati, znači na fakultet, najvjerojatnije fakultet agrobiotehničkih znanosti u Osijek sad. Vidjet ćemo dalje kako. Gdje se vidiš, u kojem zapravo smjeru, na kojem radnom mjestu negdje u budućnosti? Pa ja bi zapravo volio ovako raditi na nekom mjestu gdje ja mogu komunicirati s ljudima i gdje mogu primijeniti sve to što znam zapravo iz poljoprivrede, pomoći drugima koji možda nešto ne znaju i
najviše tako nešto oko biljaka i uzgoja poljoprivrednih kultura. Josipa, kakvi su tvoji planovi? Gdje ti sebe vidiš Pa ja nakon bih htjela nakon srednje nastaviti se baviti konjima. Sad bi trebala uskoro polagati za jahaču dozvolu u konjičkom klubu Satir. Dalje bi nastavila isto za natjecateljsku, pa htjela bi uzeti svoje konje, uzgajati ih i htjela bi se krenuti natjecati sa njima. Otkud tolika ljubav prema konjima? Pa kod kuće imam 3 konja, braća se natječu u zapražnom sportu, pa sam odlučila i ja. Svidjelo mi se jako, ali bi ja više jahači dio. Odlično. Ekipica, odlični ste mi bili. Dođite mi opet sa još mnoštvo iskustava iz nekih drugih zemalja. Puno uspjeha u daljnjem školovanju. Vama, Rehana, u budućim projektima i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala.